Pozdrav, ja sam Filip Rosandić, bavim se gimnastikom i bio sam polaznik prve generacije tromjesečne branding akademije u organizaciji sportske agencije Upgrade i stvarno sam prezadovoljan i zahvalan što sam bio dio ove akademije, što sam prošao ovu akademiju i stvarno mislim da bi svaki sportaš trebao proći kroz ovu akademiju jer naučiš puno o osobnom brendiranju, o društvenim mrežama, o tome kako pronaći sponzore i meni je ova akademija najviše pomogla u vidu sponzora jer sam i ostvario prve suradnje, ali i o tome kako se predstaviti medijima, kako pristupati medijima i kako stvoriti i složiti dobru objavu za medije. Tako da preporučam svakom sportašu da prođe kroz ovu branding akademiju.